dragi gledatelji, dobar dan i dobrodošli u 100% poduzetnik, magazin za obrte, male tvrtke i sve koji žele postati poduzetnici. U današnjoj emisiji vodimo vas u jednu doista posebnu obrtičku radionicu. Upoznajemo s izazovima zapošljavanja mladih na otocima, predstavljamo vam prvi bed and breakfast u Zagrebu te uspoređujemo iskustva jedne novopečene i jedne iskusne poduzetnice iz područja prirodne kozmetike. A ovoga puta priču počinjemo sa štruklama. Mlada ekipa iz Zagreba iz ovog je tradicionalnog specijaliteta odlučila napraviti prepoznatljivi brend. A zbog pozitivnih kritika na online turističkim vodičima privlače i sve više stranih turista. Ideju za restoran ja imam već ono dugo nekako, jako, jako dugo. Faks me odveo sasvim drugom smjeru, posao u trećem, nijedno nema veze. Vezi s tim, ali to već jedno 10 godina imam želju za restoranom. A štrukli kao nešto specifično mi je bilo toliko logično da mora postojati u Zagrebu, da mi je nevjerojatno to niko prije nije napravio. Općenito mislim da Zagreb ima dosta veliki problem originalnosti. Krene se, ne znam, sa pizzerijom, pizzerija ide, onda se otvori 20 pizzerija. Tako da meni je bilo logično napraviti nešto autentično. To mi je bilo stvarno logično napraviti nešto puno više od hrane. De facto želio sam napraviti nekakav turistički proizvod koji se eto može i pojesti. Ideju sam imao duže, ali nikad nisam imao vremena da krenem baš samo u to. To zahtjeva jako puno i vremena i truda. I onda brat Sven i njegov prijatelj Alen su željeli krenuti u neki posao. Oba dvojica su završili DIF, razmišljali su o nekoliko opcija, od teretane do razne raznih stvari koje su vezane uz njihovu struku. I onda smo jednom razgovarali i pitali su oni ili mogu oni krenuti u štrukle. Dogovorili smo se da krenemo zajedno u to. A dečki su ti koji su ovdje provodili ono dane i noći, koji su to uređivali i pregovarali sa svim silnim ustanovama u gradu, državi da bi dobili te dozvole nakon ono, 2 godine. Pa ja mislim da smo mi zadovoljili onaj bazični uvjet da partnerstvo funkcionira, to da su svi pošteni. I od nas trojice stvarno niko ne radi zbog novaca prvenstveno. Novci su nešto što dođe. Najveći problem je vrlo bizaran, a to da objekt koji nema dozvolu za bavljenje ugostiteljstvom, uporabnu dozvolu, mora nabaviti jedno 30 dokumenata da bi 100 gradskih ureda izdalo svoje mišljenje o tome i da bi nakon pune 2 godine dobili dozvolu za bavljenje ugostiteljstvom. Drago nam je pročitati na TripAdvisoru kritike, na Facebooku komentare ljudi, ne brišemo ništa, znači ono što čovjek napiše to ostaje gore i svi komentari su jako, jako pozitivni i to je ono zašto ovo radimo. Volimo onako pošteni marketing i mislim da je to jedino što funkcionira. 3-4 mjeseca smo razvijali proizvod baš sa slastičarkom koja nam radi štrukle, da to mora biti jako, jako dobro. A onda marketing u principu dođe kao jako dobra nadogradnja nečega što imaš, jer obrnuto nikako ne valja. Jako široka nam je ciljna skupina. Ono, ljudi koji dolaze su jako široki generacijski i čak domaći turisti su negdje 50-50%. Prosječno više dolazi cura nego dečki. To je nešto što možda da to primijetim, ne znam. Ali nekakav savjet bi po meni bio da jednostavno probaj shvatiti sami sa sobom šta žele raditi. Tu i tamo odem na faks kad me zovu da im nekako predavanje držim oko marketinga i to. 90% tih ljudi ne zna šta želi raditi u životu i mi za to najveći problem. Ja ih uvijek pitam šta bi vi radili u životu da novci ne postoje kao sredstvo plaćanja. Šta bi stvarno radili da ne radite za novac? I to kad shvatiš šta bi radio da ne radiš za novac, e onda probaj to raditi za novac i to je to. Stara izreka kaže kako se željezo kuje dok je vruće. To dobro zna i obrtnik iz naše sljedeće priče koji je znanje o kovačkom zanatu stjecao predanim radom, ali i učenjem preko interneta. Uz to surađuje i s brojnim dizajnerima, a kaže i kako mu je velika želja prenijeti znanje na mlađe generacije. Pa počeo sam se baviti kovanjem prije 9 godina. Pa profesionalno što sam radio, ni jedan posao se nije doticao to metala uopće, ne, u nikom smislu. Jednostavno interes koji je trajao hobi, recimo jednu godinu dana. Vidio sam da mi ide to,
da napredujem u tim tehnikama kovanja i obrade metala i jednostavno sam otvorio obrt i krenuo. I on je registriran pod obradom metala i proizvodnjom metalnih predmeta. Kovanje je vrlo, vrlo kompleksan zanat, sastoji se od puno, puno dijelova koje treba savladati temeljito. Znači, ne može se ići ništa na brzinu i napreh skokce. Postoji točno određeni elementi koji se moraju poštivati, moraju se savladati da bi išli dalje. Ne? Tako da ja u principu mislim da nakon 10 godina znam možda nekakvi 30% cijelog tog znanja. Prve korake i prve ovoga osnove tog znanja sam stekao, nećete vjerovati, preko interneta. Samo internet, to je ogromna baza podataka, a ako se internet dobro koristi, to je gomila informacija tamo. Ne, danas stvarno radimo vrlo veliku paletu proizvoda, ajmo to tako nazvati, mada ja to ne volim svoje predmete, odnosno svoje djela nazivati proizvodima, zato ne radi se to o nekakvoj velikoj serijskoj proizvodnji. Čak ponekad, većina su to unikatne stvari. Ne? Lampe, ograde, namještaj, znači sve što se tiče unutrašnjeg i vanjskog uređenja. Nakon 5 godina rada tek tada sam stekao ovakvi jedan široki krug stalnih klijenata koji surađuju i danas sa mnom i koji me naravno i dalje preporučuju i taj krug se i dalje širi. Ne? Dakle, koliko ja znam, u Zagrebu, baš u gradu Zagrebu sam ja jedini koji se bavi kovanim željezom. Jedna od stvari koju izrađujem su i brave, znači starinske brave koje su se radile prije 100 i više godina. Obično su se koristile na kletima i na onim velikim kurijama i tako. Znači kompletno je napravljena, kompletan je moj proizvod. Znači, da htio bih napomenuti, znači, da je vrlo važna suradnja između obrtnika i dizajnera. Ovo je jedan primjer. Te suradnje, znači radi se o zidnoj lampi koju je projektirao, odnosno dizajnirao DSV Studio iz Zagreba, a ja sam ih i izradio za daljnju prodaju. To bi stvarno bilo šteta da neko ne nastavi to. Čovjek, znači, kad stekne određeno znanje i određenu dob u životu, osjeti potrebu da to prenese dalje mlađima. Ne? Baš zato da se to ne ugasi i da to se ne zaboravi. Zapitate li se ikad koliko je siguran vaš fiksni i mobilni internet? Što sve radite na vašim uređajima? Šaljete mailove, vršite plaćanja, otvarate povjerljive podatke i dokumente? Kad govorimo o korištenju interneta od strane poslovnih korisnika, naglasio bih iznimno važan trend, a to je potreba za sigurnim i zaštićenim pristupom internetu s bilo kojeg uređaja, kompjutora, tableta ili mobitela. Baš zbog toga osmislili smo Max Business paket, u kojem poslovni korisnici, između ostaloga, besplatno dobivaju zaštitu interneta, te mogu, na primjer, bezbrižno vršiti plaćanja putem interneta, biti zaštićeni od računalnih virusa, ali i od neovlaštenih upada u svoje računalo. Zato je Business Max savršeni odabir, jer kao jedinstveni paket na tržištu osigurava neograničenu komunikaciju i sigurnost podataka, kako u uredu, tako i izvan njega, što je danas potreba svakog poduzetnika. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. Može li partnerstvo poduzetnika početnika i iskusnog poduzetnika donijeti nove ideje i projekte? Ako je suditi prema sljedećoj priči, itekako. U našoj novoj rubrici vodimo vas u mirisni svijet prirodne kozmetike i predstavljamo dvije dame čije je prijateljstvo izraslo u poslovni poduhvat. Moja partnerica Nadija i ja smo krenuli sa saponamanijom 2011. Negdje za Uskrs 2011. Znači negdje 3,5 godine. Prvu godinu smo radile preko web shopa, prodavali smo sastojke za kućnu izradu sapuna, međutim sve više ljudi je pitalo broj jedan kako započeti, kako raditi, puno pitanja koje nismo očekivali, pa smo odlučili početi s radionicama. A onda je sve više ljudi pitalo i za gotove proizvode. Tako smo mi negdje nakon godinu i pol odlučili početi sa proizvodnjom.
Sa prijateljicama i sa punomanijom sam se upoznala sasvim slučajno prije 4 godine kada sam došla na jednu od njihovih prvih radionica sapuna. Kako sam bila nezaposlena, ponudila sam im svoju pomoć i zapravo je to bio početak našeg prijateljstva. Kada sam počela izrađivati te prve kozmetičke pripravke, one su prepoznale potencijal moje kozmetike i velikodušno su me ponudile da uđemo zajednički u ovu poduzetničku priču u smislu podjele uredskog i proizvodnog pogona, gdje su mi i financijski olakšale sam put, jer da sam morala adaptirati prostor prema posebnim zahtjevima minimalnima za proizvodnju kozmetike, nisam sigurna da li bi se odlučila na taj korak jer su financijska ulaganja strašno visoka. Nakon 3,5 godine na tržištu, ono što smo mi mogli savjetovati Gogi bilo je da broj jedan bude uporna jer je proces doista jako spor i jako na trenutke težak. Jako teško se u stvari pozicionirati na tržištu jer je trenutno na tržištu jako puno proizvođača prirodne kozmetike. Potrebno se na neki način izdvojiti i privući, znači onu baš točnu ciljnu skupinu i privući te kupce. Kao poduzetniku, početniku, najteže u ovom trenutku mi je doći do klijenata. Prvi korak u oglašavanju je bila izrada kvalitetne web stranice koja je ujedno i blog na kojem su objavljeni mnogi moji članci i ona je ujedno internet trgovina. Računam na usmenu predaju zadovoljnih kupaca koji će privući nove kupce. Liniju proizvoda sam razvijala točno 2 godine. Prijatelji, cijela obitelj su bili, hajmo reći, pokusni kunići. Damašćanska ruža, jasmin, tamjan, njemačka kamilica. Znači, to su sve mirisi koje sadrže moji proizvodi i tvore jedinstvenu mirisnu cjelinu koju jednom kad pomirišete ne možete više odoljeti. Mislim da je naš najpopularniji sapun upravo taj sapun sa izrekama koji smo počeli raditi kao suvenir za Kino Europu. Međutim, to se proširilo i na druge oblike, na poruke za vjenčanja, na nekakve personalizirane poruke. Sapun koji smo počeli raditi sa filmskim citatom izrastao je u nešto potpuno drugačije. Znači, radimo sapune po narudžbama, radimo za firme, za vjenčanja. Znači, radi se o personaliziranim sapunima koji su namijenjeni baš tom krajnjem kupcu. Biti poduzetnikom je zapravo vrlo izazovan osjećaj. Izazovan u smislu velike odgovornosti, ali ti pruža jedan osjećaj slobode koji se ne može s ničime usporediti i zapravo ne bih mijenjala ovaj posao za bilo koji drugi. Ukupna isplativost kamiona određena je cijelim nizom čimbenika. S Actrosom je Mercedes-Benz ponudio tegljač koji reducira ključni trošak, potrošnju goriva. Actros je moguće opremiti inovativnim PPC sustavom koji potrošnju smanjuje do 5%, a u usporedbi s prijašnjim modelom tegljača, ušteda goriva seže i do 10%. U serijskoj opremi Actrosa je bogata sigurnosna oprema i najviša razina komfora. Moguće je izabrati između 11 varijanti kabine za vozača, te 4 klase obujma motora s ukupno 16 stupnjeva snage. U slučaju nezgode Mercedes-Benz nudi i danonoćnu dostupnu pomoć preko razgranate mreže od čak 1800 servisa diljem Europe. Actros trenutno predstavlja sam vrh tehnologije kamiona, zbog čega njegova vrijednost pri daljnjoj prodaji ostaje nadprosječno sačuvana. Više informacija i ponudu skrojenu po mjeri vašeg poslovanja potražite u Mercedes-Benz salonima. Prema podacima turističke zajednice, u protekloj godini Zagreb je premašio brojku od 1,5 milijuna noćenja, a čak 80% njih ostvarili su stranci. Trendove u turizmu pomno prati i vlasnica prvog zagrebačkog bed and breakfasta, čiji se šarmantan dizajn proslavio čak i u dalekom Japanu. Od toga da sjedite i da čekate da će vam neko drugi pomoć, to sam davno shvatila da
to ne tako ne funkcionira, nego onom filozofskom misli, vjeruj i djeluj, doista možeš nešto napraviti. Do ideje o Bed & Breakfast studiju došlo je, mogu reći, slučajno. Nakon što sam zbog restrukturiranja prijašnje tvrtke koje sam radila dobila otkaz i onda razmišljajući što dalje, došla sam na ideju da bi to mogao biti turizam i da je vrijeme da pokrenem nešto svoje. Mi smo biti htjeli pod jednim krovom objediniti tu hotelsku uslugu, dakle svaka soba ima svoju kupovnicu, besplatan internet, kabelsku televiziju, sve ono što vam je potrebno za komforan boravak. Cijenom smo doista prihvatljivi na tržištu i ono što je, ja mislim, najbitnije, obiteljsku atmosferu. Jako puno su mi pomogli prijatelji, najviše mogu reći moj prijatelj pravnik koji me je vodio kroz tu šumu birokracije i papirologije. To je doista bio najmukotrpniji dio procesa, ali znate, kad imate pred sobom cilj, kad vjerujete da radite dobru stvar, onda ni trenutak ne možete si dozvoliti da odustanete. Privatni iznajmljivači koji postaju sve važniji faktor u turizmu Zagreba i Hrvatske se organiziraju pri Hrvatskoj gospodarskoj komori i ondje postoji sekcija obiteljskog turizma i za grad Zagreb mene su iznajmljivači imenovali za predsjednicu. Kroz tu sekciju pokušavamo pomoći svojim iskustvom, onda posredovanje među institucijama, da im olakšamo dobivanje svih potrebnih dozvola, uopće da ih uputite gdje more ići. Ljudi ne znaju odakle početi. Kad sam se odlučila na ovaj posao, znala sam kao dugogodišnji novinar da moram stvoriti dobru priču ako ju želim prodati. Dakle, da sve to moramo lijepo upakirati kako bi stvorili interes javnosti. I zato smo krenuli sa tom idejom da uložimo dosta u dizajn interijera i ispričamo te priče i o gradu i o obitelji, nadajući se da će to imati svoju svrhu. Tu smo kroz tu pojavnost u medijima uspjeli doći do prvih gostiju, zatim smo Studio Kairos stavili na najrelevantnije online stranice koje se bave prodajom turističkih kapaciteta. Uspjeli smo ući u nekoliko svjetskih vodiča poput London Planeta, Rough Guide i ostalih. I onda kada ste u nekoliko tih kanala prisutni, kroz svaki će kapnut neki gost. U ovom poslu mislim da je najbitnije da ste komunikativni, da volite ljude, da vam nije teško ispuniti nijednu želju svojeg gosta. Koliko god vaš posao bio malen, pa makar imali jedan apartman, to ne znači da tome ne trebate pristupati ozbiljno kao da vodite tvrtku od možda 10-20 zaposlenika. Planirati redovito, budžetirati, razmišljati unaprijed, dovoljno unaprijed, to sad ako ste ovu sezonu dobro radili, to ne znači da ćete raditi sljedeću, jer konkurencija u ovom biznisu jako, jako brzo raste. Što prije se prilagodite nekim novo nastalim situacijama, to je bolje za vas. Na hrvatskim otocima živi preko 100.000 ljudi, no mladi otočani sve češće napuštaju svoj rodni kraj zbog nedostatka poslovnih prilika. Kakva su europska iskustva i kako na otocima stvoriti održivo gospodarstvo, doznali smo na okruglom stolu održanom u Hrvatskoj obrtničkoj komori. U okviru EU projekta Promicanje zapošljivosti mlade populacije na geografski izoliranim otocima u HOK-u je održano predstavljanje rezultata na lokalnoj razini. Nositelj projekta u Hrvatskoj je dubrovačka udruga Deša, a ukupni proračun iznosi oko 60.000 eura. U ovom projektu sudjelovali su otoci Mljet, Korčula, Vis i otok Rava. Upoznali smo jako puno ljudi. Ja bih rekla, na neki način uzburkali smo te vode na otocima i posebno mi je drago da su se mladi ljudi uključili. Mladi ljudi nisu apatični, to je ono što je meni važno. Mladi ljudi žele sudjelovati, ali ih treba potaknuti. Jel? I ja vjerujem da u ovom projektu smo
uspjeli to. Sezonski rad, loša dostupnost obrazovanja i male mogućnosti zapošljavanja kroz cijelu godinu glavni su problemi hrvatskih otoka, zbog čega je na njima sve manje mladih. Prvenstveno podizanje konkurentnosti proizvoda koje imamo kroz obrtničke radionice na otocima su ti koji garantiraju stalno zaposlenje, dakle radna mjesta, i isto tako moramo se orijentirati na obrazovanje mladih za ona radna mjesta koja su postojeća, koja imaju potencijala ne samo za tržište rada. Na okruglom stolu mogla su se čuti i europska iskustva koja je prenio predstavnik Europske federacije malih otoka. And they are very important because there are 1 million people living on them all year around, but 2 to 3 million are summer residents and perhaps 100 million are tourists on these islands. So they have a big importance. The islands are an important part of Croatia's identity, and it's a big asset for you. You have to have people living on the islands to make your tourism industry work, for example, to preserve the islands. So it's a terrible thing if young people don't stay on the islands. U organizaciju ESIN kroz ovaj je projekt primljen i Otočni sabor, čime je Hrvatska dobila svog predstavnika. Mi očekujemo preko te članstva u toj instituciji da pače prenošenje europske politike što se tiče malih otoka na Hrvatsku, i očekujemo velike pomake što se tiče statusa i položaja malih otoka u samoj Hrvatskoj. Vjerujemo kako će promicanje modela poput poreznih olakšica, okretanja alternativnom turizmu i održivim izvorima energije pridonijeti oživljavanju i pomlađivanju hrvatskih otoka. EU Fond Vodič jedinstvena je usluga koja daje informacije i smjernice poduzetnicima, klijentima Zagrebačke banke o mogućnostima dobivanja financijskih sredstava i olakšica iz nacionalnih i EU fondova, ali i drugih izvora. Kako bi poduzetnici kvalitetno oblikovali svoju investiciju u skladu s uvjetima natječaja, Zagrebačka banka i tvrtka Sense Consulting analiziraju profil tvrtke i karakteristike investicije, te ih uspoređuju s kriterijima natječaja, odabirući isključivo one relevantne poduzetniku. Zagrebačka banka poduzetnicima osigurava besplatne individualne konzultacije sa Sense Consultingom jednokratno u trajanju od 2 sata. U godinu dana gotovo 30.000 klijenata informirano je o mogućnostima sudjelovanja u različitim natječajima. Dio tih klijenata banka je pratila posebno prilagođenim kreditnim linijama i drugim financijskim proizvodima. Za više informacija poduzetnici i obrtnici mogu se obratiti u poslovnim i poduzetničkim centrima Zagrebačke banke. Na redu su najnovije vijesti i najave iz svijeta obrtništva. Sekcija dimnjačara HOK-a raspravila je na zadnjoj sjednici prijedlog zakona o dimnjačarstvu. Sekcija se zalaže da se ovo područje uredi na razini države jednim zakonskim aktom, kao što je slučaj u Njemačkoj i Sloveniji, u cilju zaštite potrošača i podizanja kvalitete usluge. Donošenje zasebnog zakona o dimnjačarstvu prijeka je potreba kojom će se zaštititi interesi struke i korisnika dimnjačarskih usluga, što nije moguće ostvariti kroz primjenu drugih zakona i velikog broja različitih odluka o dimnjačarstvu koje donose lokalne vlasti. Hrvatski obrtnici imat će i u 2015. mogućnost povoljnije kreditiranja temeljem ugovora o poslovnoj suradnji koji su potpisali Hrvatska obrtnička komora i Zagrebačka banka. Članovima HOK-a kratkoročni krediti s povoljnijom kamatnom stopom odobravat će se za financiranje sezonskih poslova, ugovorenih poslova za isporuku roba ili usluga te obrtnih sredstava, a dugoročni krediti mogu imati namjenu za financiranje trajnih obrtnih sredstava. Uz kredite uz valutnu klauzulu ponudi je i mogućnost kunskih kredita. U prostorima HOK-a sljedećeg četvrtka 29. siječnja održat će se prezentacija Međunarodnog obrtničkog sajma u Minhenu. Riječ je o najvažnijem sajmu obrtništva malog i srednjeg poduzetništva u Europi, koji se održava od 11. do 17. ožujka. Ako se niste prijavili kao izlagač, preporučujemo vam da ga svakako posjetite. Dragi gledatelji, hvala što ste i danas bili u 100% poduzetnik. Do idućeg susreta pratite nas na društvenim mrežama, Facebooku, Instagramu. Dijelite, lajkajte, komentirajte i šaljite svoje priče. Naravno, tu je i naša web stranica www.100postopoduzetnik.hr na kojoj možete pronaći savjete, vodiče, analize i studije korisne pri pokretanju ili unapređenju vašeg posla. Lijep pozdrav!